katolički vjernici danas slave Božić, svetkovinu rođenja Isusa Krista, Sina Božjega. Božić je za mnoge najradosniji blagdan, kojega dočekuju u obiteljskom zajedništvu i u crkvama na misama. A vjernicima je zajednički motiv kod slavlja blagdana Božića zajednica obitelji. Upravo je Božić vrijeme mira i brige za bližnje, pa su mnogi vjernici svoja obiteljska okupljanja proveli kroz misno slavlje. Kod nas se Božić slavi obiteljski, znači ručkom, malo šira obitelj, evo svi se skupimo nakon ponoćke prvo i onda nakon božićne mise. Kod nas se slavi evo obiteljski odlaskom na nedjeljnu misu, jel? Zatim božićni ručak i evo idem posjetiti svoje roditelje. U krugu obitelji neka neko dođe koji je malo dalje. U posjetu, normalno, svakom su vrata otvorena, danas je dan davanja. Svi smo skupa i to me jako veseli, da. Znači, sada ste u krugu obitelji. Sa bakom smo tu, da. Tako je mnogim vjernicima kroz svetkovinu Božića prilika za povezati se s obitelji, prijateljima i susjedima i podsjetiti se na temeljne ljudske vrijednosti. To je nešto najljepše. To je jedno obiteljsko slavlje koje moramo svi prihvatiti, koje moramo svi uraditi. Najbližiji i... Ako je neki susjed da nema tanjir pečenike da pojede, odnese mu se i tako. Obitelj broj jedan i ljubav, dobrota. Božićne svete mise služene su diljem zemlje, a ove godine čitano je Evanđelje po Ivanu koje počinje proslavom. U početku bijaše riječ i riječ bijaše u Boga i riječ bijaše Bog. Na njih se osvrnuo u svojoj propovjedi župnik Gospe brze pomoći, velečasni Anđelko Cindori. Božja riječ, koja nam još odzvanja ušima, uzdiže našu dušu i potiče nas na dublje i ozbiljnije shvaćanje događaja koji danas crkva slavi, a koji se zbio u Betlehemu prije više od 2000 godina. Događaja kojim je ljudska povijest bila obilježena i zahvaćena. Upravo Ivanovo evanđelje nudi drugačiji prikaz rođenja Isusa Krista, Sina Božjega. U pozadini štalice i jaslica bila je nesaglediva dubina Božjeg otajstvenog plana po kojemu je Bog poslao na svijet svjetlo što prosvjetljuje svakog čovjeka. Događaj je to od značaja za cijeli svijet, ističe velečasni Cindori u propovjedi. On je riječ koja je postala tijelom, Bog koji je postao čovjekom, Bog koji je ušao i želio promijeniti našu ljudsku povijest. Budimo stoga, draga braćo i sestre, ne samo danas, kada nas preplavljuju posebni osjećaji, nego uvijek djelatni i svojim životom i svojim riječima i utjelovljujmo iz dana u dan Boga u ovome svijetu. Božićnu misu iz župe Gospe brze pomoći gledatelji su mogli pratiti putem Slavonsko-brodske televizije, a poseban pozdrav i čestitku svima uputio je i župnik. U svoje osobno ime, u ime naše župne zajednice, mojih suradnika velečasnog Marka i Antonija, danas sam to već učinio i na svetim misama, ali i ovim putem želim izraziti iskrenu, ali iskrenu čestitku. Dragi gledatelji Slavonsko-brodske televizije, svima vama i vašim ukućanima želim sretan i blagoslovljen Božić.